Brunda. Bok ljudi, dobrodošli na naš YouTube kanal. Danas na recenziji imamo prekrasan Crytek Warsport LVOA. Ova replika poznata je prije svega po svom rukohvatu koji je čvrste i masivne konstrukcije. S prednje strane ima ulogu skrivača plamena, a zbog nedostatka relova vrlo je ergonomičan za držanje. No, relove možete naknadno dodati bilo s lijeve, desne ili donje strane, dok s gornje strane već imate rel koji se proteže skroz do tijela replike. Tu se nalaze i Crytek nišani koji su odvojivi, možete naravno staviti flip-up nišane ili kako vam već volja. Cijev je kompletno metalna iz jednog komada, tako da je jako čvrsta i ne klima se, unutra se nalazi i gas blok. Tijelo replike je naravno full metal izvedbe, na njemu se nalaze sve licencirane oznake, tako s ove strane imate LVOA oznaku što znači Low Visibility Operation Application, dok s ove strane imate sve Warsport oznake. Replika također posjeduje obostrani ili ambiselektor paljbe, s ove strane je normalne dužine, dok s ove strane je nešto kraći kako ne bi smetao kod korištenja. Ovdje vidite i licenciran flat trigger, nešto povećan trigger guard i ovdje imamo Defiance licenciran grip od Cryteka koji je dosta udoban i ergonomičan. I sa strane strane je već dobro poznat Crytekov kundak koji može spremiti razne vrste baterija i izvlačiti još 6 pozicija, ova skroz sklopiva i izvučena i naravno sve pozicije između. Povlačenje bolta staje zaključen u stražnjoj poziciji i otkriva pristup do hop-up komore. Meni osobno ovo je jedna od dražih i boljih hop-up komora. Posjeduje brojeve i klikove, pa kada okrećete ona ide onako klik, klik, klik i ostaje zaključena u određenoj poziciji i uvijek znate na kojem broju možete koristiti određenu gramažu kuglica. Unutarnja cijev je promjera 605 mm, što je jako dobar promjer unutarnje cijevi. Cijev također ima i gumicu s prednje strane, odnosno O-ring koji će smanjiti vibracije i naravno bolje centrirati cijev, dok je u hop-up komori termostabilna gumica. S obzirom da se radi o TDN seriji, gearbox ima specifičan zlatni coating što će spriječiti koroziju. S prednje strane je već dobro poznato masivno pojačan, unutra se nalazi sorbotan, Podešen AOE, Quick Change Spring, zupčenici koji su jedni od najboljih zupčenika out of the box replika na tržištu, vrte se na 8 mm kugličnim ležajevima i odličan high torque motor od 30.000 okreta. Također tu je i MOSFET koji će spriječiti iskrenje kontakata i produžiti njihov vijek, pa možete koristiti 11,1 lipu bateriju. Replika dolazi u 4 boje, naravno najzanimljivija je ova folijaž green boja, zato što je upravo u toj boji i prava Warsport LVOA predstavljena. U repliku smo stavili 11,1 lipu bateriju i evo kako zvuči. Replika dolazi sa metalnim high cap spremnikom i možete potražiti na našem web shopu. Ako vam se recenzija svidjela, lupite like, subscribe se na naš YouTube kanal i vidimo se drugi put. Pozdrav! Brunda ti u glavi. Daj se smiri. Koji je ko stup sam. Zagaj ti možeš biti iza kamere uvijek. Hajde.